Festival uz gangu i bukaru. O čemu je riječ, čućemo od mojih sljedećih gostiju. Sa mnom u studiju je Denis Bašić, imitator, i Frane Rojnica, predsjednik kluba Ciste Velike i prijatelja. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, da vas našli. O kakvom je to festivalu riječ? Frane Rojnica. Riječ je o festivalu gange, rele, ojkalice i tradicijskih glazbala. Pjevanju koje se uglavnom pjeva od Zadarskog zaleđa do Hercegovine, preko Sinjske i Imotske krajine. U Zadarskom se dijelu pjeva uglavnom ojkalica, sinjski dio rera, dalmatinski i hercegovački dio ganga, a i bećarac tamo po Hercegovini se uglavnom koristi. Koliko se ljudi bavi, možemo reći, gangom i ostalim? Pa, nažalost, u zadnje vrijeme manje. Mlađe generacije se bave lakim notama, starije generacije gangom i rerom i ojkalicom, a mi nastavimo prenijeti mlađim generacijama kroz naš festival i gangu, i reru, i ojkalicu, i instrumente Hrvatske. Sada se šesti puta po redu organizira, točnije kada? Šesti puta, uglavnom organiziramo to povodom dana pobjede domovinske zahvalnosti 5. kolovoza, ali ne taj dan, nego odgodimo par dana kasnije. U 8. mjesecu svake godine, zajedno sa Udrugom hrvatskih branitelja dragovoljaca domovinskog rata, Bođarskim klubom Gradina i mladima Ciste Velike. No, sada su prijave. Prijave su trenutno u tijeku, traju do 1. svibnja. Mogu se prijaviti najbolji gangaši i pjevači i pjevačice i svirači tradicijskih glazbala. Imaju sve na našem web portalu uz gangu i bukaru. Prijave traju do 1. svibnja. Tada ćemo probati najkvalitetnije, najbolje pjevače i onda ćemo i ugostiti 11. kolovoza u Ciste Velikoj na jednom povijesnom lokalitetu Zadošpina. Kako ste uopće došli na ideju takvog festivala? Pa evo, kad živim u Zagrebu, radim u Zagrebu i onda najčešće se snađemo na sprovodima sa ljudima i onda kažu samo se vidimo na sprovodu, eventualno nekoj svadbi koje su danas sve rijeđe i rijeđe. I onda sam se dao truda pa sam organizirao klub Ciste Velike i prijatelja i onda smo došli na ideju da evo, idemo dole nešto u svoj kraj oživit, pokrenit, da se ljudi malo prisjete šta se radi, šta se dešava, kako je nekad bilo i tako. Gdje se mogu prijaviti? Znači, imaju sve podatke na stranicama? Sve podatke imaju na našem web portalu uz gangu i bukaru. Kontakt i adresa tamo. Trebaju se javiti što prije, što kvalitetnije i što bolje. A mi ćemo nastojati pokazati koliko smo vrijedni, koliko smo radili kroz ovu godinu. Evo da to. Kako mlade aktivirati u tome? Pa, daj se nagovoriti. Daj, nije baš jednostavno. Najčešće bi svi onako malo haljkavo, ali ako im kažete pravu ideju, kažete im da je to radio i dit i pradit, pa da i oni malo nešto naprave, onda se daju uključiti oni. Evo, sad ćemo pogledati prilog, pa ćete ga kasnije malo iskomentirati. Može, nema problema. Paljen Isuse Marija! To je naš hrvatski najstariji pozdrav. Uzdravlje domaćine i sva braća okolo sideća koji se očima gledamo i ustima ljubimo. Ljubili se i ne mrzili se. Mnogo lita i godina iz ove čaše uzdravlje vaše najprije gosta, a vami šta osta. A obično ostane od šake do lakta. Ispred kuće vam dugi dolovi, po njima pasli rogati volovi, uštali vam marva rogata, a u kući dičica kurata. Iza kuće vam drvlje i kamenje, malo dalje burad i jasenje, a u kući zdravlje i veselje. Pčelice vam prikrivale sunce, koze vrane prikrivale strane, a jarčine brda i doline. Bog te sačuva, tisna mosta, pijana gosta, brkate cure, vratničke bure, krnjava lonca, zla gospodara, veliki daća u srani gaća, čorave planinke i poprljiva gosta. Ko ti je prijatelj, neka i ostane. Ako nije, Bože ga okreni. Ako se ne bude ti okreni, Bože mu daj lojane noge i voštanu glavu, pa kad se kvatri primaka, vaš se rastopio, izaša vanka, psi ga pojili, a mi zdravi i veseli bili. Bog i tvoj godovnjak nek te čuva. Tisna klanca, mršava prasa, pratarske kletve, popovske osvete, duboke grabe, čokeljave babe, konja bosa i čovjeka ćosa.
Uvijek ti dobro bilo, sa sitim kusa, s čoravim dilio. Bile ti se izjanjile ovce, bisni pasi izbucali doce. Kud god poša, s najvećim tovarom doša. Kad kosom kosio, sve kose nadkosio. Kopači ti pete motikama ne stukli, suci ti gaćerat poreza ne fukli. Bio prvi na ilu i prvi na dilu. Kad te žena vagala, muškost te ne izdala. Mesa io kad god tio, pucao zdravlja mi od slavlja, pijući zate, domaćine, prijatelju, brate moj, a ti od vina piva od gra eksplodira. Živili, pijte svi, Mila će do dna. Evo ga, vidjeli smo prilog. Predsjedniče, li možete to komentirati? Pa mogu. Zdravica uvijek ima formu. Vidite, da bi ljudi živjeli zdravije. Jer logično, kad se nazdravlja, da moramo živjeti zdravije i kvalitetnije. Upravo zato, da bi Hrvatska živjela kvalitetnije, ja sam obišao sve svjetske velesile, kao što je Albanija, Bugarska, Rumunjska i kao kruna svega Libija, da bi naši građani živjeli bolje i zdravije. Hrvatski građani žive bolje, ali oni toga nisu svjesni. Hvala vam puno. Pogledat ćemo sljedeći prilog. Gospodine Frano, šta smo sada to vidjeli? Sad smo imali priliku vidjeti samog prostora Zadužbina, grupu iz Ružića i Hercegovine koji su pjevali Gangu. Znači, koliko ih ima u toj skupini? Skupine uglavnom imaju, mogu pjevati dvojica, trojica, četvorica, ali najčešće trojica pjevaju u skupini ovako, Gangu. Gospodine Bašić, gdje vas mogu naši gledatelji vidjeti, gdje nastupate? Pa evo, zato sam i došao sa Franom. U subotu je predstava Moja čarolija imitacija, koja je ljudima prilike već i poznata, a u subotu će mi doći moji prijatelji iz ansambla kulturno-umjetničkog društva Sesvetska sela, pa će biti u predstavi evo prvi put i Gange uživo. Znači, subota u kino Gričova subota s početkom od 20 sati, Jurišićeva 6. Eto, sve smo čuli. Hvala vam puno što ste bili moji večerašnji gosti. Hvala na pozivu. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, vraćamo se nakon vrlo kratkog bloka reklama.